da neki ljudi zgrču imovinu, nekretnine koja je bila državna. U isto vrijeme dok su naši momci na bojištu koji su radili po tim firmama, vraćaju se, hvala Bogu, oni koji se vratili živi sa bojišta, vraćaju se na ugašena radna mjesta ili neko dobio nekretninu pa ju pretvorio u, ne znam, trgovački centar ili prodao strancima za upravnu zgradu, poslovnu itd. itd. To je nešto što je bilo nedopustivo, jer sam smatrao da Hrvatska je bila kao novorođenče i da svi o njoj moramo brinuti, skrbiti, naprosto paziti našu Hrvatsku, a neki su odmah navalili, odmah su se htjeli okoristiti i svoje hrvatstvo na jedan kvalitetan način, za njih kvalitetan način kapitalizirali. To je bilo doista nedopustivo. Ja kao načelnik policijske uprave, malo evo, ajmo reći, držao sam se zakona kao pijan plota, što ovo bi se drug Tito sigurno ne bi složio s time, ali evo, to je tako bilo. 2008. isto tako da mi počinjemo ovu kampanju protiv korupcije i to na visokoj razini i doista je to, rekao bih, veliki uspjeh i mog kabineta u ministarstvu, ali veliki uspjeh vlade, čiji sam bio član, i veliki uspjeh Hrvatske demokratske zajednice. Moramo biti iskreni, dakle, nisu samo loše stvari isijavale iz Hrvatske demokratske zajednice, bilo izvanrednih stvari, rekli smo, to je povijesna stranka koja ima velike zasluge u hrvatskoj povijesti. Ove neke devijacije koje su događale, mi ih naprosto ispravljamo i ispravit ćemo ih. Evo, kod povijesne uloge, dakle, percepcija u javnosti je da je hrvatska desnica razbijena i da je vrlo mala šansa da će se ikada više ujediniti. Koje bi bile nekakve točke ujedinjenja i koja je uloga HDZ-a u tome kao jedno vjekovne stranke? Apsolutno da je Hrvatska demokratska zajednica stožerna hrvatska stranka, posebno među onim strankama koje se smatraju desnima ili mi koji ih privlačimo k sebi kao desni centar. Postoji, naravno, postoje šanse, postoji dobra perspektiva da se takozvana desnica i desni centar više povezuju, jer postoji zajednički nazivnik koji nas povezuje, a to je odanost hrvatskoj neovisnosti, odanost, ponovit ću opet, velikom dijelu stvoritelja ove države, obnovitelja ove države, doktora Franje Tuđmana, odanost vrijednostima Domovinskog rata i rekao bih ono što je primarno, da je Domovinski rat centralni događaj hrvatske povijesti. Kažem da se niti jedan drugi događaj, po mom mišljenju i po mojim emocijama, ne može mjeriti sa Domovinskim ratom, jer prvi put je u Domovinskom ratu su Hrvati u istoj odori, pod istim oznakama brane svoju slobodu. I niti jedan totalitarizam, sad sam ja jako ljut na totalitarizam, i nacistički i komunistički, ne može svojatati Domovinski rat. Prema tome, kad o tom govorim, to može biti jedan zajednički nazivnik, jedan zajednički okvir unutar kojeg se mi možemo naći sa ljudima, dakle sa ostalim desnim strankama. Zašto? Jer sve ove vrijednosti o kojima mi govorimo u Domovinskom ratu su relativizirane. Spomenuli smo malo prije, dakle, i ovu ideološku supstancu. Vi danas imate neke političare u Hrvatskoj koji kad im novinar stavi mikrofon pred lice pa pitaju Tuđman ili Tito, oni kažu Tito. A ja se pitam zašto Tito? Znate, ta relativizacija je doista nešto što zbunjuje i vrijeđa. Ta jedna inverzija vrijednosti. Ja ih javno pitam zašto Tito, a ne Tuđman. Tuđman je stvorio neovisnu Hrvatsku, uveo višestranačje, stvorio demokraciju u Hrvatskoj, a Tito je de facto stvorio socijalističku jednopartijsku Jugoslaviju. 45 godina su Hrvati unutra bili pojava drugog reda u toj Jugoslaviji. Dakle, od zločina 45 nadalje, od protjerivanja Hrvata, od verbalnog delikta, od stotine godina robija na koje su osuđivani Hrvati u toj Jugoslaviji, tjeranja van, ubijanja hrvatskih emigranata u inozemstvu, i vi se opredjeljujete za Tita. Dakle, to je taj problem konsenzusa koji mi nemamo. Znate, postoji čak dilema kod nekih ljudi
da li je Hrvatska država trebala postojati? Pa mi imamo danas javno elaborirane, dakle, stavove o Hrvatskoj kao propalom projektu. Tu se mi moramo ujediniti. Mi to naprosto nećemo, ne smijemo i nećemo dopustiti. Branit ćemo vrijednosti neovisne Hrvatske, Domovinskog rata i naših branitelja. Kako ocjenjujete dosadašnji rad vlade? Bili smo nešto spomenuli na samome početku. Pa mislim da je vlada, evo, u ova 3 mjeseca, čini mi se, već dokazala da debelo odstupa od svega onog što je pričala. Počevši od tog kadroviranja nesretnog do politiziranja i gospodarstva. Rekli su da neće upravne i nadzorne odbore stavljati političare, pa opet stavljaju. Ja ću reći, evo, na primjeru Ministarstva unutarnjih poslova, gdje oni mijenjaju zakon samo zato da ga izmijene, ali ipak ima tu i, rekao bih, i nekih potreba političkih. Ja ću vidjeti zakon, dobit ću ovih dana to na stol. Ako je istina ono i ona verzija koju su dali nevladinim udrugama da će se za neka mjesta naprosto raspisivati javni natječaj, da ćete vi za načelnika policijske uprave moći dobiti čovjeka koji je do tada možda radio u državnom odvjetništvu ili je radio na sudu ili je, ne daj Bože, radio u nekakvoj veterinarskoj stanici, a slučajno ima nekakve uvjete koje će oni propisati, onda je to katastrofa, jer smo mi u našem zakonu napravili stroge i čvrste profesionalne uvjete. Ako želiš biti zapovjednik postaje, moraš imati 5 ili 6, 7 godina radnog staža. Ako želiš biti načelnik policijske uprave, moraš imati 10 ili 15 godina radnog staža u struci, naravno, o tome govorim. Ako želiš biti ravnatelj policije, moraš imati 15 godina radnog ili 20 godina radnog staža u struci. To je jedan model koji smo mi malo, i neću reći prekopirali, ali smo i iskustva zapadne Europe sagledavali kad smo radili naš zakon. Naš zakon je bio uvjet za zatvaranje poglavlja 23. Drugovi iz SDP-a su tvrdili da to nije uvjet, dakle obmanjivali su javnost i sad idu mijenjati taj zakon da bi, rekao bih, malo možda ipak i dopustili da se to ispolitizira, pa da uđu neki podobni, pa da se možda malo usmjerava rad policije. Članak 7 koji govori o, dakle, mogućnostima ministra da utječe na rad ravnateljstva policije na način da dobiva dokumentaciju, da diktira ritam obrada zapravo kroz taj članak, nije dobar. To je potpuna politizacija rada policije. Ono što smo mi, dakle, potpuno dokinuli. Mi smo čak zabranili u našem zakonu da policajci mogu biti članovi bilo koje stranke. Ja? Prema tome nisam zadovoljan. Ja bih volio da ova vlada naprosto uspije. Zašto? To je vlada moje zemlje i ne bih volio baš da nam se kreditni rejting stalno spušta, da doživljavamo u gospodarstvu krah samo zato što oni dobro ne rade. Ja im doista želim uspjeh, međutim najave nisu baš dobre. Najava nije dobra. Kratko da se samo dotaknemo još vašeg samog programa. Jedna od glavnih teza je ekonomski suverenitet je osnova nacionalnog suvereniteta. Što ste pri tome mislili? Da, vrlo jednostavno, gledajte, mi imamo suverenitet i ustavni i zakonski, kako god hoćete, i on ne bi smio biti mrtvo slovo na papiru ako nećemo imati i gospodarsku neovisnost. Program s kojim ću ja nastupiti sad u ovih sljedećih mjesec i pol, 2 dana jest i u tom fonu i on se zapravo naziva Nova Hrvatska neovisnost, gdje stavljamo akcenat, dakle sad ulazimo u Europsku uniju. Kakvi ćemo biti u Europskoj uniji? Da li ćemo biti pometeni jer će neko pokupovati naše, doista rekao bih, vrijedne potencijale, gospodarske, prirodne, voda, more i u konačnici potencijale naših ljudi, ili ćemo ih sami na adekvatan i kvalitetan način znati iskoristiti na način da ćemo nuditi nešto Europskoj uniji, ali i uzimati od Europske unije. I tu se negdje u toj korelaciji, tom suživotu vidi, rekao bih, jedna dobra budućnost. Ono što ja volim reći, mi u Europsku uniju moramo ući sa imenom i prezimenom. Ne možemo ući kao odlomljeni dio neke bivše Jugoslavije, nego autentična hrvatska vrijednost sa vrijednim, kvalitetnim ljudima koji imamo. Gledajte, naši ljudi svuda u svijetu, u Europskoj uniji, funkcioniraju fantastično. Tu nekako najlošije funkcioniramo u Hrvatskoj. Ali evo, Hrvatska je sad
približila se, ušla se i ulazi u Europsku uniju i nema razloga da ne postignemo te neke standarde, ali štiteći ono što zovem naši potencijali. Bilo oni ljudski, bilo oni prirodni, gospodarski, vidjeti šta možemo ponuditi. Europa mora uočiti naše vrijednosti, a već je i uočila zapravo i zato i ulazimo u Europsku uniju, ali moramo sačuvati da mi budemo ti koji baštinimo rezultate ovog našeg dobrog položaja, geostrateškog i svega onog što su naši potencijali. Za sam kraj, sutra se u Osijeku u gradskom odboru HDZ-a održavaju izbori. 3 su kandidata za mjesto predsjednika. Imate li kakvu poruku za vaše stranačke kolege u Osijeku? Pa gledajte, s obzirom na sve što se događa u stranci, ja bih volio da i moje i naše stranačke kolege u Osijeku osjete taj, rekao bih, duh demokratičnosti koji je prošao, koji je izašao iz boce i prolazi Hrvatskom demokratskom zajednicom. I moja preporuka je, bez imena, naravno nema se pravo to petljati, da ti izbori doista budu demokratski i da se ljudi odlučuju za one koji će garantirati prosperitet Hrvatske demokratske zajednice, a ne one koji su nas doveli na razinu na kojoj jesmo danas. Gospodine Karamarko, hvala vam lijepa na večerašnjem gostovanju. Molim lijepo. A mi se naravno, poštovani gledatelji, vidimo ponovno u emisiji Razgovor s povodom kada za to bude povoda. Doviđenja.